5.11.2021. godine. Nakon objavljenih kiša, stavnja ponovno nadošla i naš legendarni tunel. Koliko je još vremena ostalo da ovaj vodostaj naraste i da poplavi ovu prometnicu, ostaje da se vidi, ali nadamo se da do toga neće doći. Pokoju u kapljici na samom prometnici, hoće li se to tijekom dana što promijeniti, vidjet ćemo, a proći ću i kroz tunel da vidimo kako je stanje na drugom. Sada stanje u tunelu dobro. Još ćemo vidjeti kako je na samom ulazu. Sudeći po ovome što vidim, stanje je dobro i može proći. Ulaz u tunel je dobar, međutim nakon što stamlja zaobiđe svoj dio, na ponovnom vraćanju gotovo da je došla do izlijevanja. Pokušat ću. Blizu smo granice da izađe na ovaj dio prometnice. Zbog jakog vjetra nestalo je električne energije na većem dijelu općine, tako da i u tunelu nemamo rasvjete. Ovaj dio zabrinjava jer vrlo brzo će izaći na cestu.